dodatno ćemo naglasak naravno u prezentaciji, odnosno u ovom izlaganju staviti upravo na tu aplikaciju. Meni je drago evo pozdraviti ovdje sa mnom i državnu tajnicu, Terezović Luganić, Božidara Kutlešu, ravnatelja Porezne uprave, Marijanu Kurajić Udaljan, također iz Porezne uprave, te kolegicu i kolegu sa desne strane, dakle Nadu Pavlinić i gospodina Fran Barišića, također iz Porezne uprave, kao jedne od najsnažnijih, najvećih uprava u sastavu Ministarstva financija. Dozvolite mi da prije svega kažem nekoliko riječi o ovom nagradnom natjecanju, dakle pojasnit ćemo na koji način će natjecanje funkcionirati i zbog čega ga uopće uvodimo, koji je osnovni cilj koji ćemo pokušati ostvariti. Ja ću reći nekoliko uvodnih riječi, onda će kolege, dakle prije svega kolega Božidar Kutleša, ravnatelj Porezne uprave, preuzeti i provesti vas kroz prezentaciju i pojasniti sve tehničke aspekte sudjelovanja u ovom nagradnom natjecanju. A imat ćete priliku, onda ja vjerujem vidjeti, ako je spremno Božo i ovaj video spot, ja mislim da je, temeljem kojeg će se i prezentirati, odnosno na neki način promovirati ovo nagradno natjecanje. Prije svega cilj nagradnog natjecanja je povećanje svijesti o potrebi značajnijeg stavljanja fokusa na fiskalnu disciplinu općenito u Republici Hrvatskoj. Dakle, uz povećanje fiskalne discipline nastojali smo kroz ovaj video spot, ali onda i promotivne materijale koji će uslijediti, naravno i samo sudjelovanje građana u ovom nagradnom natjecanju, povećati i financijsku pismenost građana, odnosno u ovom kontekstu poreznu pismenost. Vi znate da je porezni sustav Republike Hrvatske potrošno orijentiran, dakle većinu poreznih prihoda Hrvatska prikuplja oporezivanjem potrošnje, porezu na dodanu vrijednost, a onda i trošarinama. I u tom smislu je jako važno razviti već od najranijih mladih zapravo dana naših građana svijest o potrebi sudjelovanja aktivnog u poreznom sustavu, razumijevanja poreznog sustava, a onda u skladu s tim i svijest o važnosti fiskalne discipline. Isto tako u smislu poreznog jaza, dakle onoga što se može, da tako kažem, prikupiti od oporezivanja i onoga što se doista prikuplja, relativno uspješni. Naravno da nas sve zajedno zanima kakve će utjeke imati i učinke i ovo nagradno natjecanje na naplatu poreznih prihoda. Naravno cilj je uz povećanje fiskalne discipline tražiti i prostor za eventualna porezna rasterećenja u budućnosti. I konačno, dakle ponavljam još jednom, to je jako važno istaknuti, financijska, odnosno porezna pismenost mladih. Dakle, jako je važno da mladi razumiju kako je strukturiran naš porezni sustav, koliko je oporezivanje potrošnje važno, što je u tom kontekstu sa porezom na dodanu vrijednost i na koji način na kraju krajeva se provode mjere kako bi se osigurala fiskalna disciplina kod poreza na dodanu vrijednost. Koliko je značajna fiskalizacija, evo govori i ovaj broj računa, mi smo izvukli nekoliko interesantnih brojeva, dakle od samoga početka fiskalizacije pa sve do danas, ukupno je izdano 26,5 milijardi fiskaliziranih računa, dakle radi se o doista impozantnoj brojci. Na osnovu podataka iz sustava fiskalizacije može se vidjeti dakle, kakvi su trendovi i kakav je prosjek izdavanja tih računa. Možemo reći kako se prosječno dnevno u sustavu fiskalizacije zabilježi oko 6,3 milijuna računa. Od uvođenja fiskalizacije do danas, evo imamo i nekoliko interesantnih podataka u smislu najvećih ostvarenih vrijednosti, dakle dan kada je ostvareno, odnosno izdano najviše računa, je izdano 10,4 milijuna računa. Proces fiskalizacije općenito, posebno proces fiskalizacije kakav ima Republika Hrvatska, je prepoznat kao kvalitetan model za uvođenje fiskalne discipline, a tome svjedoče naravno i države koje su uvele sustav fiskalizacije po uzoru na hrvatski sustav fiskalizacije. U tom kontekstu Ministarstvo financija, dakle Porezna uprava, od danas počinje sa nagradnim natjecanjem pod nazivom Bez računa se ne računa, kako bismo osvijestili kod građana koliko je važno zaprimati i zadržavati račune koje dobiju naravno prilikom obavljanja kupovine za određeno dobro ili za obavljenu uslugu. Dakle, svrha je prije svega povećati svijest građana o toj obvezi, ali i potrebi naravno zadržavanja računa. Na koji način svi ti građani koji budu željeli sudjelovati mogu i sudjelovati u nagradnoj igri, te kako i na koji način i gdje preuzeti uopće ovu aplikaciju.
Građani će moći sudjelovati na način da za svaki prijavljeni, odnosno evidentirani račun ostvare jedan bod. Radi se dakle o natjecanju koje će se odviti u nekoliko kola, dakle radi se o 6 mjesečnih kola od srpnja do prosinca 2024. godine.